Sredinom studenoga 1905. godine povjesničar i arhivist Emili Lašovski i književnik i sveučilišni bibliotekar dr. Velimir Dežalić Stariji osnovali su u Zagrebu zanimljivo društvo još zanimljivijega naziva – Družbu braća Hrvatskoga zmaja. Uzor za njezin osnutak i ime pronašli su u srednjovjekovnom redu zmajskih vitezova kralja Žigmunda Luksemburškog, osnovanom početkom 15. stoljeća i sastavljenom uglavnom od samih Hrvata. Za simbol družbe uzeti je zlatni zmaj zelenih krila koji čuva štit s hrvatskim grbom, a za zaštitnika je odabran Sveti Juraj. Radom družbe rukovodi meštarski zbor, kojem je na čelu veliki meštar, biran na 5 godina. Prvi je velikim meštrom bio imenovan Emili Lašovski, a nakon njega tu su časnu dužnost obnašali Milutin Majer i dr. Mladen Dežalić. Rad družbe nakon Drugog svjetskog rata bio je zabranjen. Razlog tome bila je njezina izrazito hrvatska i domoljubna orijentacija. Naime, od 1905. do zabrane 1946. godine članovi družbe su, brinući se za hrvatsku povijest i tradiciju, postavili mnogobrojne spomen ploče i podigli mnoge spomenike. Organizirali su prijenos posmrtnih ostataka Petra Zrinskog i Frana Krste Frankopana iz Bečkog Novog mjesta i njihov pokop u Zagrebačkoj katedrali. Postavili su spomenik hrvatskoj himni na Zelenjaku, spasili od rušenja kamenita vrata 1907. godine i osnovali gradsku knjižnicu i čitaonicu, potom gradski arhiv i gradski muzej. U Šestinama uredili su grob oca domovine Ante Starčevića. Bili su jedni od glavnih pokretača velike nacionalne proslave tisućite obljetnice Hrvatskog kraljevstva 1925. godine, kao i tada objavljenog prigodnog dijela Znameniti i zaslužni Hrvati od 925. do 1925. U povodu 1300. obljetnice prvih veza Hrvata s katoličkom crkvom postavili su veliki glagoljični natpis u Zagrebačkoj katedrali. Družba se osim toga bavila i nakladništvom, te je objavljivala glasilo Hrvatski zmaj. Zabrana djelovanja nije uspjela potisnuti družbu i sjećanja građana. Uspostavom samostalne Hrvatske države obnovila je svoj rad. Ponovno je uređeno i njezino sjedište, Zmajska kula u kamenitim vratima, a prema nacrtima arhitekta i člana družbe, Jurija Denclera, restaurirana je i Zmajska dvorana. Ondje se ponovno organiziraju sjela družbe, to jest Zmajski domjenci.